Zdravlja, simbol gastronomije, i stoga smo se odlučili ove godine napraviti prekrasni vijenac od lovorovog lišća, upravo da donesemo malo mudrosti uz ovu svu svjetlost koju donosimo u grad. Dakle, mala količina lovora je korisna za ljudski organizam. Ako stavimo više od dva lista, onda smo jako pogriješili. Prema tome, neka to bude cijela poruka za ovaj advent. Ovo je prva svjeća koja se pali, palit će se još tri pale novinari. Tako je, evo sad je popularno da su se novinari ujedinili, međutim moram naglasiti da je Gastro Advent zapravo prije 4 godine ujedinio sve splitske novinare koji dakle sve 4 tjedna pali svjećicu i na taj način doprinose boljoj atmosferi u gradu. I uz novinare treba svakako naglasiti da veliku podršku restorana i hotela koji po promotivnim cijenama u ovom periodu nude svoje delicije kako za Splićane, tako i za sve one koji prolaze kroz grad.